Ankica se ove godine odlučila grijati na drva. Kaže, odluku je donijela iz ekonomskih razloga. Jedno 12-13 metara. Ove godine lane smo kupili metrima, ove godine smo kupili oni veliki kamion, oni velike klade i onda smo rezali, tako da tu ima oko 12-13 metara. To od ove jadne mirovine sve moraš platiti, niko te ne pita kako i zašto, glavno moraš imati. Kao i Jankica, zadnjih godina sve više Brođana odlučuje se grijati upravo na drva. Drvo. Je li isplativije i bolje možda od plina? Ha, ne znam. Mislim da se ovdje bolje grijanje. Gori cijelu noć. Ne gori, bude zatušeno, ali temperirano je, razumijete? A plin kad ugasiš, ugasi se i radijator. Na drva? O, čujete, imamo našu šumu, pa je. Zima i sezona grijanja nosi i svoje rizike. Tako iz javno vatrogasne postrojbe Slavonski Brod posebno upozoravaju građane koji za grijanje koriste drva, jer je mogućnost nastanka požara dimnjaka velika. On kao takav nije opasan ukoliko se taj požar ne proširi iz dimovodnog kanala na krovište ili na međustropnu konstrukciju. Međutim, ukoliko su ti dimnjaci konstrukcijski neispravni i ukoliko su dotrajali, postoji velika mogućnost da će se taj požar proširiti, kako sam rekao, na međustropnu konstrukciju ili na krovište i izazvati požar. Tako su brodski vatrogasci ove godine zabilježili 17 požara dimnjaka, a građane savjetuju kako ga primijetiti. Na dodir rukom vanjska stjenka dimnjaka je izuzetno visoke temperature. Također iz dimnjaka se čuje karakterističan zvuk, mi vatrogasci kažemo huk, koji također upozorava da je došlo do nastanka požara dimnjaka, a kada izađemo van objekta iz vanjskog otvora dimnjaka možemo vidjeti da suklja gusti dim, znači to su neki znakovi koji nam govore da je došlo do požara dimnjaka. Građane se savjetuje i da ne nagomilavaju uz dimovodne kanale, odnosno uz dimnjake, da nagomilavaju lako zapaljive stvari, papir, karton, drvenu ambalažu koja pospješuje širenje takvih požara i otežava gašenje samih. I sami građani svjesni su opasnosti koje predstavlja sezona grijanja. Za održavanje dimnjaka platim, ona ima moj dimnjačar koji dođe svake godine, ga očistim, pregleda i onaj plinski, malo pročisti, malo ovaj i eto. To je normalno serviziranje, dimnjak, bojler i to moraš pregledati. Čistite dimnjake? Da, svake godine. Vatrogasci naglašavaju da se pazi i prilikom loženja vatre, ali i kod odlaganja pepela, koji često zna biti uzrok požara. A veliku opasnost znaju predstavljati i neispravne plinske instalacije. Da uslijed neispravnosti, ako dođe do curenja plina u zatvorenom prostoru, može doći do eksplozije ili ako dođe do curenja produkata izgaranja u zatvoreni prostor, može doći do gušenja, odnosno do trovanja, gdje je ugljični monoksid kao jedan od produkata gorenja najotrovniji i još ga zovu i tihi ubojica. Djelatnici vatrogasne postrojbe također apeliraju da se u slučaju požara pod hitno kontaktiraju, jer osim materijalne štete, ovakve katastrofe mogu imati i tragične posljedice. Apeliramo na naše sugrađane da redovito održavaju i da redovito čiste svoje dimnjake kako bi izbjegli ovakve situacije.